Rudari iz svih 7 rudnika u Federaciji BiH ponovo će na proteste i to kako su najavili danas ispred zgrade javnog preduzeća Elektroprivreda BiH u Sarajevu. Ili svi živimo od kilovata, ili rudar na budžet, a treća je opcija ovo što im sugeriraju iz Evropske unije, pozatvarajte rudnike, ali prije toga uvešte nam staž, isplatite za socijalne programe zbrinjavanja i eto vama elektroprivrede iz susjednih zemalja Evropske unije, a građanima struja po cijeni koju ćete vidjeti kako će biti. I radnici nekadašnjeg drvoprerađivačkog giganta Zavidovićke Krivaje ponovo su se okupili ispred kapija preduzeća. Traže od nadležnih da hitno reaguju kako bi im se uvezao radni staž. Ne kriješe i krivaju na način kako se hrvatske firme riješili u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ni manje, ni više. Idemo u petak pred vladu federacije, sve zakonske procedure ćemo mi ispoštovati, ali ako nam do srijede javi termin sastanka, mi ćemo sa radnicima ponovo držati sastanak i odgoditi taj odluk. Ali u petak je konačna odluka da u jutarnjim satima idemo pred vladu federacije. Podsjetimo, Krivaja je 2014. godine prodata ortačkoj grupi, a godinu dana nakon proizvodnja je obustavljena. Od tada do danas radnici bezuspješno traže svoje prave.